Ove godine u Zaprešiću sva djeca upisana u vrtiće, u najavi novi vrtićki kapaciteti. Općina Pušća sa Zagrebačkom županijom potpisala ugovore vrijedne 1 milijun i 100 tisuća kuna. Mnogi problemi vezani uz stazu na Pepačevom bregu, priječi li tradicija daljnji razvoj motokrosa u Brdovcu. Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Gledate vijesti televizije Zapad. Ususret početku nove školske godine provjerili smo s gradonačelnikom Turkom kakvo je stanje s upisima u zaprešićke vrtiće. Saznali smo i koliko mjesta u vrtiću će biti osigurano u novim vrtićima za nadolazeću godinu. U novoj školskoj godini većina vrtićanaca u Zaprešiću kreće u vrtiće 5. rujna, dok će u nekim vrtićima prilagodbe krenuti i ranije. No najvažnije je da su sva djeca roditelja koji ispunjavaju minimalne uvjete za upis u vrtić u njima i pronašla svoje mjesto. Ove godine je upisano 189 djece u naše dječje vrtiće i upisana su sva djeca roditelja koje rade koji imaju 31. kolovoza godinu dana. Dakle, ta naša djeca gdje oba roditelja rade imat će mjesto u vrtićima zaprešićkima, što u javnom vlasništvu, a isto tako što i u privatnome. Sukladno porastu cijena energenata, porasla je ekonomska cijena vrtića s obzirom na prošlu godinu. I kada govorimo o cijeni energenata i svega ostaloga, jasno je da je izazovna godina, jer nas na jesen očekuju upravo izazovi oko prije svega cijene struje i plina. Sigurno je ono što znamo da je za sada cijena vrtića za roditelja ostaje nepromijenjena, ali je neosporna je činjenica da u odnosu na prije godinu dana plansku cijenu od 2000 kuna, da će ona u godine biti ne manja od 2500 do 2700 kuna, što je veliki skok koji za sada ide na teret isključivo gradskog proračuna. Za novi vrtić koji se gradi u ulici Savra Šandora Đalskog, grad pokušava osigurati i europska sredstva, no otežavajuću okolnost predstavlja visoki stupanj razvijenosti grada Zaprešića. Pa prije svega izražavam zadovoljstvo da su poodmakli radovi na izgradnji našeg novog dječjeg vrtića. To je dječji vrtić koji će imati upisani skoro 200 djece u taj objekat. I on će i biti u funkciji sljedeće godine. Pokušavamo i dijelom da dobijemo i sredstva iz europskih fondova. Mi imamo tu sreću ili nesreću što spadamo u relativno razvijene gradove u Republici Hrvatskoj, pa na neki način su to neki manji broj bodova na tu temu, ali Bogu hvala da spadamo u razvijenije sustave. Osim na području grada Zaprešića i Jablanovec će prema planu dobiti novi vrtički objekt. Mi zapravo želio reći da osim ovog dječjeg vrtića koji je u podmakloj fazi izgradnje, mi očekujemo ove godine i novi objekat, izgradnju novog objekta u Jablanovcu, to je objekat društvenog doma, ali i jedan prostor dječjeg vrtića kapaciteta za 50 djece. Dakle, mi ćemo sljedeće godine imati otprilike sigurno, dakle, za 200 djece novi vrtić u Zaprešiću, a isto tako započet će izgradnju novog objekta koji će prije svega za mještane i roditelje Jablanovca imati i novih 50 mjesta za djecu, prije svega sa prostora Jablanovca i Ivanca. Navedeni projekti kao i daljnja ulaganja u školstvo samo se nadovezuju na ideju grada Zaprešića kao grada mladih i obrazovanih, grada u koji se dolazi, a ne odlazi. Načelnik općine Pušća potpisao je 4 ugovora sa Zagrebačkom županijom o sufinanciranju projekata ukupne vrijednosti 1 milijun i 100 tisuća kuna. Radi se o većinom projektima uređenja komunalne infrastrukture od prometnica do biciklističke staze. Općina Pušća dobila je unazad 10 godina najveći iznos dodijeljen od strane Zagrebačke županije za sufinanciranje projekata na svome području. Tim povodom načelnik Bernardić potpisao je 4 ugovora. Je, tako je, da, evo i ovim putem još jedan put veliko hvala Zagrebačkoj županiji, našem županu Kožiću i njegovim zamjenicima, a naravno i cijeloj stručnoj službi, svim ljudima, pročelnicima koji rade u županiji, koji su popratili nas, shvatili bitnost naših projekata. Vrijednost tih projekata sve skupa je 1 milijun i 100 kuna.
koje ćemo mi pametno i dobro utrošiti. Sve su to neke stvari koje su bitne za našu zajednicu, za našu pušću, od ograde oko groblja do asfaltiranja Kumrovečke ceste koju već smo zapravo i završili i poslali i opravdali te novce. Najveći iznos namijenjen je za projekt izgradnje biciklističko-pješačke staze uz potok Lužnicu, a dodijeljena su i sredstva za uređenje dijela društvenog doma Pušća. Također, uređenje tog suterena, zapravo najviše ćemo se bazirati na uređenje sanitarnih čvorova koje koriste svi koji koriste i naš društveni dom. Tu je 500.000 kuna od pročelnika Fršajića i njegovog ureda za gospodarstvo, gdje smo prijavili našu komponentu koja iznosi 700 i nešto tisuća kuna za biciklističku stazu, a evo od njih smo dobili 500, tako da bit će puno, puno lakše nam tu biciklističku stazu i tu našu komponentu sada podmiriti. Projekt izgradnje biciklističko-pješačke staze uz potok Lužnicu trebao bi krenuti već ove jeseni, a završit će u proljeće naredne godine. Što se tiče početka samih radova, ako će sve ići ovom dinamikom, ja vjerujem da bi mogli, kako se veli, prvu lopatu zakopati 15.9. i samim time, znači, krenuti u radove. Ono što je bitno i važno, da sve mora biti gotovo do početka sljedeće godine, do 3. mjeseca bi trebali završiti. Rokovi su jako, jako na knap, ali evo, vjerujem da bude se sve to posložilo i naravno na kraju krajeva i sami znamo da dolazi jesen, kiše, nakon toga i zima, da nas bude i vrijeme malo pomazilo kak nas i do sada, da budemo to sve stigli odraditi. Ovime se još jednom potvrdila dobra suradnja općine Pušća i Zagrebačke županije, koja je uvijek spremna pomoći pri provedbi važnih projekata, pogotovo onih koji podižu kvalitetu života njezinih stanovnika. U Prigorju Brdovečkom nalazi se motostaza Pepačev breg, koja ima dugu tradiciju motokros natjecanja. No vezano za samu stazu pojavljuje se sve više problema koji traže rješenje prije nego što se nagomilaju. Duga tradicija motokrosa veže se uz Pepačev breg, no tijekom vremena sve više problema se počelo pojavljivati vezano uz samu stazu i njeno korištenje. Postavlja se pitanje je li upravo ova tradicija breme za daljnji razvoj motokrosa na ovome području. Nije tu lako donijeti neku odluku, a pogotovo ono će biti dalekosežna i unatrag i unaprijed. Unatrag zato što je stvarno na tom području, evo, imamo AMK Savski Marov, to je tradicija Pepačevog brijega, uskrsna utrka koja je poznata, ja bih rekao, širom Hrvatske, među onim koji vole oktane i miris oktana, ali evo, tu postoji problemi. I od onih ljudi koji su najbliže tamo, ali oni šire, jedna utrka u sezoni nije dovoljno. Dalje, to je jedna staza koja možda više i nije po sadašnjim standardima voženja motokrosa. I sami čelnici AMK Savskog Marofa su svjesni pitanje do kad će to tako moći ići. Imamo prijedloge, imamo neke alternative, jasno da postoji drugi klub u Brdovcu, na drugom prostoru, znači sve je otvoreno, razgovara se, ništa se neće napraviti preko koljena, ali treba na vrijeme početi rješavati probleme kako problemi ne bi eskalirali. Osim nezadovoljstva dijela mještana vezanih za buku i prašinu, prijeti opasnost od aktiviranja klizišta, odnosno blatnih bujica koje su se počele pojavljivati usred promjena vremena. A jedan od većih problema je to što je i to potencijalno klizište, Pepačev brijeg je u stvari ugoljen, nema tamo visokog raslinja, nema korenja, nema drveća, znači klizište, ali i bujične poplave. Kad padne veća količina kiše, a to je bilo sad ove godine, niz Pepačev brijeg se spusti velika količina vode sa blatom i ona predstavlja potencijalnu opasnost za sve one koji žive ispod. To su stvari koje treba realno sagledati. Treba poštivati tradiciju, motokros staze Pepačevog brijega, ali ne zanemariti opasnost i pokušati naći neko alternativno rješenje. Općina u planu ima uređenje prostora u Savu kako bi rijeku približila stanovnicima. Među novim sadržajima u planu je i motokros staza. I to nam je želja, približiti to ljudima, napraviti piknik zonu, stavit ćemo dva kompleta stolova, roštilj. Jasno, molimo ljude da kad to koriste, da ostave uredno, sve ćemo napraviti da nam stvarno ljude izvučemo van, da se druže, ali to je jedan, ja bih rekao, potez, ta prukva,
Sava, ključ, nešto što će se u idućih godina vjerojatno malo više događati i potencirati. Ljudi su željni, evo i biciklistička staza koja se stalno koristi, znači šeću, voze se biciklom, rolaju, ajmo ih povući i ključ, tamo će biti evo moderna vjerojatno ta motocross staza, možda stavimo jedan pumper track stazu za bicikliste. Ajmo ljude potaknuti da se kreću, da se rekreiraju, da se voze, a to su neke destinacije prije svega za naše mještane. Jer želimo naše mještane potaknuti na kretnju, na korištenje motora, ako je to u rekreativne svrhe, bicikla pogotovo, šetnju, i jedan potez od ključa do Drenja, vjerujem da u buduće će biti prije svega za naše građane. Osim za građane, ova rekreativna zona sigurno će predstavljati magnet za turiste koji su željni aktivno se odmoriti u zelenilu. Sutra se na području grada Zagreba, Zagrebačke i Krapinsko-zagorske županije tijekom prvog dijela dana očekuje sunčano vrijeme, dok će prema kraju dana ojačati na oblaka, pa su moguće kraće padaline ponegdje i pljuskovi s grmljavinom. Jutarnje temperature kretat će se oko 18 stupnjeva, dok će najviša dnevna temperatura na području gradova Zagreba, Zaprešića, Velike Gorice i Krapine dosezati do 31 stupnja Celzijusa. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Pratite naš informativni program i večeras u 20 sati u Zapadnom dnevniku. Lijep pozdrav!